Ovdje dolazi nam iz Martinaca, a on je Oliver, ima 17 godina i pohađa Hrvatsku gimnaziju Miroslava Krleže u Pečuhu. Jedno je već osvojio treće mjesto ovdje na natjecanju, ali kako vidimo, nikad neće odustati. Ja mislim da se on trudi da jednom dođe do prvog mjesta. Rekao je da jako voli biti ovdje na ovom natjecanju, obožava ove dane, voli biti u društvu sa ovim divnim curama i muzičarima, sa dečkima. Ajde, Oliver Varnoj! Oh,